S obzirom na to da se gripa prenosi kabljičnim putem, mjere prevencije su bitne, a cijepljenje je jedina učinkovita mjera. Ono je izrazito bitno kod ljudi koji imaju teška kronična oboljenja, kod onkoloških pacijenata, kod pacijenata kod kojih je imunni sistem kompromitiran. Odnosno, pored svih njihovih kroničnih dijagnoza, infekcija virusom gripe bi za njih mogla da bude kobna. Zato se cijepe i preporuka je da se cijepe svi pacijenti stariji od 65 godina koji imaju komorbiditete u vidu srčanih i dišnih kroničnih oboljenja primarno, zajedno sa onkološkim pacijentima. Benefiti kod cijepljenja, kao i kod većine drugih aplikacije drugih cijepiva, jeste da imate smanjenu mogućnost da uopće obolite od te bolesti, a ako se i oboli, oboli se u klinički blažoj slici bolesti, što je kod ljudi koji su kronični pacijenti i itekako može biti presudno za ishod bolesti, odnosno za bolju prognozu. Ove godine Županija Zapadno-Hercegovačka osigurala je oko 1800 doza koje će biti distribuirane domovima zdravlja na ovom području. Svake godine radimo prema potrošnji cijepiva prethodne godine, radimo plan nabavke za iduću godinu, tako smo ove godine nešto malo manje od 2000 doza, toliko je zaplanirano, toliko će biti dostavljeno. Na to je aditivno i su doze za zdravstvene djelatnike koje su već ranije stigle, njih 250 otprilike doza, one su već tu i već su podijeljene prema domovima zdravlja. Ove za opću populaciju očekujemo, ne u narednom, nego tjednu iza. Trebalo bi biti već ranije, međutim, zbog nekih pravnih proceduralnih stvari u nabavci, tjedan kasnije dolaze. Obiteljski liječnici već znaju po pacijentu, to je već ranije dogovoreno, ljudi koji svake godine primaju tu vakcinu. Međutim, ako ima dodatni zainteresirani, javi se svom obiteljskom doktoru, s njim u skladu ovoga napravi se plan. Jurić ističe kako je cjepivo protiv gripe jedno od najsigurnijih. Najčešće nuspojave koje se javljaju nakon cijepljenja jesu lokalne reakcije na mjestu primjene, povišena tjelesna temperatura, glavobolja, umor i bol u mišićima.